početku poslušajmo još jednog Vukovarca, ratnog izvjestitelja Hrvatskog radija Vukovara, koji je zajedno s Reneom Matušikom vapio za pomoći svom gradu i koji je s Reneom surađivao u Osječkom tjedniku. Gospodin Hejstera je Rekao bih prvo jednu sličicu koja me je prva oduzela kad sam ušao ovdje, ostavio sam ovu dječicu pokraj ovoga klavira i ona se sjetio jedne scene koja me uvijek nekako kad se sjetim Renea vrati prije, negdje u proljeće 1991. godine, a nažalost Renea sam relativno kratko poznao, jer smo stanovali u različitim dijelovima grada i on je 2 godine stariji bio od mene. Nismo se sretali prije, već tek 1991. godine, to je bilo i naše relativno kratko, ali dosta intenzivno druženje. Jedno popodne, možda bila subota ili nedjelja, došao sam sa kćerkom koji imao 2,5 godine u obiteljski dom kod Renea i kćerka je, kao svako dijete od 2,5 godine, odmah sjela za klavir i počela udarati po tim tipkama i Renova reakcija je jako zanimljiva. Umjesto da bi to dijete pretvorio, udaljio ga od klavira, uzeo je harmoniku i počeo pratiti moju kćerku s nekakvim pjesmicama i tako dalje. I u to vrijeme smo se Robi, dakle, Reneo stari bratija, razvalili od smijeha, dijete je bilo, uživilo se u sviranju i mislilo da sad nekakav smisao ima kad je tako jedan veliko odrasli čika Rene uspio pratiti na harmonici. To je otprilike jedna od arhitekta lijepih slika, međutim, druge su bile dosta teške. Renea sam, kažem, upoznao to vrijeme tih olovnih vukovarskih vremena i dijelili smo taj nekakav žar tih, otprilike kao mi stari hrvatski lirici gdje smo svako na svoj način pokušavali, koliko smo uspjevali, mogli vratiti identitet hrvatskom Vukovaru, on identitet koji on imao i prošla stoljeća. I to je bilo dosta teško. Sjećam se da, međutim, kod Renea ima jedan malo drukčiji pristup. Svaku temu, kada smo se susretali i tumačili smo ona zbivanja koja su neminovno vukla rat i Vukovar i cijelu Hrvatsku, on uvijek našao dovoljno energije da to na jedan Monty Pythonovski način obradi i upravo tim pričama koje je pisao, dakle, u Osječkom tjedniku, prvo se zove Osječki tjednik, kasnije Slavonsko-baranjski tjednik, dakle, jedna druga novina, uspeo je na jedan humoristički duh priključiti Vukovar trendovima, dakle, i u Slavoniji, i Baranji, i cijeloj Hrvatskoj. Nažalost, kad pogledamo tu noć nestajanja i te dane, moramo primijetiti da je osim Renea cijeli niz kulturnih, ja bih rekao, svjetljenika Vukovara tih dana nestao i o kojih naprosto nosimo samo u srcu. Sjetimo se samo i mojih kolega, prije svega Siniša Glavaševića, ali i Vladimira Polovine, tehničara, čika Stjepana Pelinića koji je u Valju. Nestao je, koliko znam, i urednik, odnosno, ne znam što je kustos galerije Bauer, gospodin Stjepan Petrović. Nestao je Ivan Baranjik, slikar, kipar, također jedna univerzalna kulturna osobnost Vukovara. Još, sada ne navodim ostale, dakle, cijeli niz osoba koje su koncem 80-ih, početkom 90-ih počeli vraćati tema, tako reći, uvjetno Vukovar na jedan već pravi put. Na koncu bih si dozvolio malo cinizma u duhu s Reneom i reći mu u skladu s jednom pjesama, nažalost, prasci mnogi su oprosti. Hvala lijepo. Zahvaljujem Josipu Hejstereikeru, a s nama je i